trebamo staviti svoje taštine po strani, trebamo razmišljati o budućnosti ove zemlje. Na nama je veća odgovornost nego na samim vladajućima. I ako ponudimo jasnu alternativu zajedno, mislim da onda konačno imamo ozbiljnu šansu smijeniti ovaj korumpirani HDZ. Što će biti dalje, to ćemo vidjeti. Sigurno je da građani zazivaju okupljanje i mi smo zapravo to prepoznali. Mi smo do sada napravili najveću zapravo grupaciju stranaka. Dakle, mi imamo koaliciju 4 stranke, Fokus, IDS, Reformisti i PGS. I mi u tom smjeru planiramo ići dalje. Tako da evo vjerujem da će doći do nekih možda i drugačijih odluka. Evo za sad od njih čujemo da analiziraju to kroz nekakve točkaste koalicije. Kažem, mislim da je vrijeme da svi zajedno sjednemo i vidimo jesu li točkaste koalicije ili izlazak u nekoliko jedan, dva bloka na cijeloj razini Hrvatske, je li to najbolji put da se smijeni HDZ, jer to je jedini cilj. Ako HDZ osvoji još jedan mandat, Hrvatske neće biti. Dobro je rečeno, ponovno su žuti, zeleni i crveni vragovi na okupu. Zajednički nazivnik je maknuti nesposobne i kriminalne. Ne baš sve, ali dobro, da ne ulazimo. Ne baš sve. Socijaldemokrati. Peđa Grbin je davno pustio niz vodu jednu nekad veliku, moćnu, ozbiljnu, pravu oporbenu stranku SDP. Hrvatska danas više nema ono što je imala prije još 10 godina. Dakle, 2 stožerne stranke, jednu na vlasti, jednu oporbu koje su se međusobno. Dakle, Hrvatska više nema tu drugu stranku. I zato sam upravo ja i kao nekakav veteran i čovjek koji je stvarao već i prvu veliku koaliciju, sasvim jasno upozorio i pozvano okupljanje ljevice, jer upravo zbog tog što kažem da HDZ ne stoji bog zna kako, ta udružena, okupljena ljevica bez problema dobiva izbore. Znate šta, mi nikoga ne isključujemo, ali oni su sami sebi isključili. Dakle, oni su ti koji su komunicirali jasno i dogovorili sve sa HDZ-om. Pa nećemo mi biti odskočna daska stranci koja je u strelovitom padu. Dakle, šta, da osvoje što više mandata pa da dignu ruke za Andreja Plenkovića. Pa ne pada na napad, onda bi mi stvarno bili idioti prema svojim biračima. Ne smatram da je to moguće jedino na način da idemo svi skupa. Moguće je formirati određene blokove, ali onda bi bilo pošteno onako prijateljski razmisliti koga staviti u koji blok kako bi se postiglo najviše. Evo, to je moja pregovaračka pozicija. Nažalost, posljednje 4 godine se raspravlja tko s kim hoće, tko s kim neće i plasiraju se informacije kako je oporba jalova i slaba. A sad ste i vi svjedoci koliko je oporba jaka i snažna, nije uopće jalova i vrlo detaljno i vrlo, kako bih rekla, ažurirano prati sve što se događa u zemlji i nudi svoja rješenja. Međutim, ta rješenja nisu bila javnosti zanimljiva, što je razumljivo. Naravno da se uvijek interes javnosti nekako skrene ka onome tko je kome što rekao, tko je koga za što kritizirao. Dakle, ono što je naš zadatak je dobiti što više mandata, a onda ćemo vidjeti što se može napraviti. Imaćemo svog kandidata za premijera, hrvatski građani će moći birati. Mi po prvi put na ove izbore ne izlazimo sudjelovati, nego izlazimo pobijediti. Zašto se hrvatske političke stranke ne mogu dogovoriti? Lijevog spektra, desnog spektra, centralnog spektra ili svih mogućih kombinacija, stvarno teško je dati odgovor. Na to nitko razuman, niko ne može dati smisleni odgovor. Ne mogu dati ni ja koji stvarno malo razumije. Hrvatske stranke, bile one na desnici ili na ljevici, ne mogu postići dogovor. Najčešće se kaže da je to zbog osobnih interesa, zbog nekakvih jakih osobnosti, zbog ego tripa, kako bi se to reklo. Pretpostavimo da to jest u jednom dijelu istina, u drugom dijelu očigledno da neko rovari, da nekom nije u interesu da se bilo na lijevoj, bilo na desnoj strani političkog spektra postigne sporazum. Mi smatramo ne samo ovako, nego i po našim podacima i po našim istraživanjima. Potpuno je jasno da je na ovim izborima najvažnije
velika izlaznost. Tu ću reći samo to da mi kao Hrvatska demokratska zajednica nismo još u izbornom modu, ako možemo to razumjeti. Znači, iako svi pričaju o izborima, Hrvatska demokratska zajednica nije u izbornom modu. Znači, nismo se počeli pripremati da će izbori biti onako kako si nešto najavio.